Danas sam odlučila pokrenuti kazneni postupak podnošenjem privatne tužbe protiv kandidata za gradonačelnika grada Zagreba, Davora Filipovića, iz razloga što je platio, ne samo što je izrekao, nego i što je platio daljnje širenje svojih laži na Facebooku. Naime, Davor Filipović je nekoliko puta izjavio da sam na sučeljavanju izjavila da ću podržati Tomislava Tomaševića u drugom krugu. Takvu izjavu je još platio kako bi takva laž došla do što većeg broja ljudi prema statistici i prema onome što sam vidjela na Facebooku. Poslao je to na 500.000 do 1.000.000 ljudi u gradu Zagrebu. To se zove kleveta, bez obzira što smo u predizbornoj kampanji, bez obzira što se svakojake riječi izgovaraju, ovo je jedan prilično nedopušteni način komuniciranja, pokušaj utjecanja lažima na birače i dolaženja do svakog birača pojedinačno kroz plaćeni oglas. Ovakav primjer zasigurno se još nije dogodio u praksi da u vrijeme kampanje se podnosi kaznena, da se podnosi tužba za klevetu. Ja sam to učinila iz razloga što je Davor Filipović, posebno on, a i još neki drugi, svojim ponašanjem potpuno zaprljao ovu kampanju, ne govoreći o svom programu, jer očito njegov jedini program je tvornica cjepiva, drugog programa nema. Kad god mu se postavi neko pitanje, on odgovara ideološkim protupitanjem ili ideološkim napadom, što je potpuno neprimjereno. Kao što znate, ja sam još jednu, ali podnijela sam kaznenu prijavu Državnom odvjetništvu protiv nepoznatog počinitelja za pokušaj utjecanja na birače na način da anketari zovu građane, pitaju za koga će glasati, kada građani kaže za Vesnu Škare Ožbolt, onda pitaju pa zašto za nju, pa ima barem 4 razloga zbog kojeg ne bi trebali glasati za Vesnu Škare Ožbolt. Jučer mi je jedna žena poslala na Facebook poruku kako su nju zvali anketari. Suda je Vesna, prvo, dala Dunavske ade Srbiji na upravljanje. Drugo, u dosluhu s Tomaševićem, te je čak i javno rekla da će Možemo i Tomaševića podržati u drugom krugu. Treće, potpisala i donijela ovršni zakon kojim se baca hrvatske ljude u siromaštvo i da njen ured i danas provodi te ovrhe, to jest ima ogromne ugovore za ovrhe sa firmama i na tome je stekla veliku imovinu.